Dragi moji ljudi, ja vas sve pozdravljam sa jedne lokacije iznad sela Ošlje, selo za koje ste pa rijetki čuli, selo koje se nalazi u zaleđu Dubrovačkog primorja, a selo krije jednu pravu malu misteriju. Selo krije pravi mali jedan povijesni arhitektonski unikat. Prije snimanja arhitektonske misterije u biti na ovom području radi koje smo došli, ćemo posnimiti malo jedan prastari bunar kojeg mještani zovu Bijela Lokva. Bijela Lokva, takozvana, koliko vidim, je puna zlatnih ribica, ne znam koliko vidite. Čim se približim bježe. Sve u svemu što se lokacije tiče radi koje smo je došli. Mnogi stanovnici juga Hrvatske, nažalost, nikad nisu ni čuli za ovu lokaciju. Lokacija takozvana Rotonda u selu Ošlje u zaleđu Dubrovačkog primorja. Nalazi se jedna crkva, osmeroapsidna, to jest osmerolisna crkva iz ranog srednjeg vijeka. Po nekim novim teorijama možda čak i iz kasne antike. Kakve su jako rijetke ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europi. U Dalmaciji, evo, iz tog doba i tog oblika postoje samo dvije crkve. A ovo je jedna od njih, evo, upravo ovdje. Pa evo, iako je selo Ošlje koje se nalazi ispod crkve danas poprilično zabačeno, izolirano, definitivno je to da je bilo jedno od većih naseljenih mjesta, a zacijelo jedno i od najstarijih, jer se već spominje i u 10. stoljeću. Danas Ošlje ima nekoliko desetaka stanovnika. Ovo je sami ulaz u crkvicu, a crkvica je sama po sebi prepuna misterija. Riječ je o građevini stvarno kojih je u svijetu jako malo, dok je u Hrvatskoj Rotonda jedna od dvije takve, kružnog tlocrta sa 8 apsida, to jest 8 listova zidova. Apsida, eto, je polukružni prostor crkve nadsvođen polukupolom, za one koji ne znaju. Ova, nažalost, nema sačuvan ni svod, ni kupolu. Općenito je ona slabo sačuvana. 1950-ih je bilo nekakvo tu istraživanje i konzerviranje zidova koje dan danas evo stoji. Na sreću koji većina stvari koje snima nije zarasla u bršljan, dobro je vidljiva, dobro je povezana sa prometnicama, tako da, eto, ako ste ikad blizu, stvarno isplati se posjetiti. Iz zraka ona izgleda stvarno dosta moćnije. Danas je ostala nekako prilično skrivena i od posjetitelja i od znanstvenika, arheologa, istraživača. Pa eto, ne znamo kad je točno građena, ali pretpostavlja se nekad u 9. stoljeću, 10., 11. Ne zna se ni kako se zvala u principu, jer nema nikakvih pisanih tragova o njoj. Evo, tu ću se malo popet, da vidite i okoliš. Sami teren gdje je ova crkvica napravljena je stvarno zanimljiv, pun je nekakvih kamenih međa. Vidjeli ste i malo prije onu bijelu lokvu, takozvanu, koju tako narod zove, jedan bunar. A ovdje gore na vrhu se krije također jedan, to ćemo isto prikazati na snimci drona, baš evo na tome tu vrhu se krije isto ostaci jedne građevine za koje smatraju da je iz doba kasne antike.
arheološka istraživanja u kojima su našli nekakvu utvrdu kasnoantičku sa pravokutnog tlocrta sa cisternom na zapadnoj strani. Tako da, evo vidite, koliko god to je bila jedna zabit, uvijek se može, znači, može se lokaciju dovesti u red uz trud, uz nekakvu pažnju takvoj lokaciji i evo stavljene su i klupe za posjetitelje. Selo je tu ispred. Iako je to dosta zabačeno, vidite da ima načina i da se može kad se hoće. Moglo je ovo bilo sve zarast, gore se ne istraživat, moglo bi bez table, ali evo nije. Tako da ima čak i svijetlih primjera, jel? Za svaku pohvalu. Svako malo vidite nekakav ulomak keramike. Vjerojatno kako je bilo od krova nadsvođeno. Sama keramika. Tako da interesantno jako. Jer ovdje čak ima i tabla, stavili su tablu. Stvarno za svaku pohvalu. Za svaku pohvalu, evo. Crkva rotonda, ruševina osmerapsidne, kružne građevine sa narteksom, monumentalnim prilazom, koja se može smjestiti u vrijeme 9. i 11. stoljeća. Jedinstvena građevina, vrlo rijetka u povijesti arhitekture vremena kojem pripada. Iznimno osebujna sa 8 apsida u kružnoj osnovi. Zidove jako debeli, s visine do 4 metra. Za sada na južnom Jadranu, evo vam čitam s ove table, za sada na južnom Jadranu usamljeni primjer ovakvih crkvi. Evo kaže, postoji legenda u vezi ove crkve da su u njenoj blizini zakopana zlatna zvona. Naravno, kao i u svakom ovakvom objektu, postoje nekakve legende vezane, pa tako i uz ovaj, jel? A kako ima legendi vezanih za zlatna zvona koja se nalazi okolo, također postoje određeni istraživači čije teorije treba uzeti u obzir. Naravno, evo oni tvrde da rotonda nije obična crkva i da građevina nije samo sakralni objekt, nego i napredni akustični sustav. Stvarno, kad uđete u nju, nekako zvuk odzvanja i stvara se nekako baš poseban zvuk. Tako da smatra se da su tu ljudi dolazili prije moliti, sad zamislite kad tu dođe 40-50 ljudi i kad moli da sigurno ta frekvencija zvuka može utjecati na svijest ljudi i pojačati to nekako religiozno iskustvo. Tako da ta neka pjesma vjerska i nije to možda ni slučajno građeno ovdje baš tog oblika. Treba i to uzeti u obzir. Ko što smo rekli, titular, da ga tako nazovem, crkve nije poznat. Ko je gradio nije poznato. Domaći je nazivaju rotonda, Banovi dvori, Mirine, ima svakakvih imena. Najvjerojatnije je navodno srušena u 12. stoljeću zbog nekakvih složenih vjerskih prilika na ovome području. Ko će znati. Evo, malo ćemo pustiti snimke iz zraka i same crkve i gore ovoga kasno antičke utvrdice sa cisternom. Eto, dragi moji, vozajte se, snimajte. Ne znam šta da kažem, nemojte dopustiti da ovakve stvari nisu posjećene. Subota, evo, lijep je dan, umjesto da nemojte visiti satima na kavi. Sidite u auto, malo prošetajte, provozajte se. Pogledajte nešto što niste vidjeli do sada. Također, evo jedno interesantno brdo, kao neki bedemić, mali osipine. A neću se danas nešto puno uvlačiti, da vam bude iskren, malo ću tu pogledati malo koja šparoga i to je to, jer baš ima zmija, evo. Ko šeta i prolazi, zna. Tako, eto. Ništa, dragi moji ljudi, ja vas sve skupa pozdravljam. Sa jedne stvarno magične lokacije.
ostavite mi svi dobro i hvala na gledanju. A evo, tamo na putu kući vidim tabla, piše Greblje Bistrine. Bistrina. A odmah sam pretpostavio da su Stećci u pitanju. A evo, stvarno i jesu. Da vam bude iskren, nema nešto sve podataka o tome, ali evo vidi se 3 Stećka. Lavori. 3 Stećka, prikaz mača. Ovdje je još jedan. I ovdje je jedan ogroman. Sa prikazom štita i mača kroz njega, ako se ne varam. A tu još nekakvi, nema sad vode ni ništa, da malo prolijem da vidim čega su motivi. Ali ima nekakva rupa u njemu. Navodno rupe koje su izubljivale, pa ulivao se loj, pa se palilo kao svijeća nekakva. Ko zna, sve je moguće. Ali tu je neki znak, ne mogu skužiti šta je. Ali su stvarno Stećak ogromnih dimenzija. Mislim da su samo ta 3 koliko vidim. Aha, evo jedan, 4. Jedan je tu. I dalje ih nema. Tu su kamenja već skoro pa oblikovana. Sad će mi ispod ljudi, ako me vide na cesti, šta je ovome, jel ovaj poludi. Uglavnom, evo, čisto da pokažem. Tu su već komadi u nekakvim pravilnim oblicima, više manje, samo je trebalo odlomiti i malo preoblikovati. Evo, ko na primjer ovaj tu. Tako da je to interesantno područje svakako. Gore isto na ovoj uzvisini, baš ono nekako kockasti blokovi, pravokutni. Samo ih se odlomi, skotrljaju se, oblikuje i to je to. Nije neka misterija kako su ovi barem došli ovdje. Za neke nekropole je stvarno fascinantno odakle su i koliki je trud uložen, a za ove je baš evo, poprilično jasno i vidljivo.